Nadbiskup zadarski, monsignor Želimir Puljić, osvrnuo se na izjavu pape Franje u vezi kanonizacije blaženog Alojzija Stepinca koja je odjeknula u javnosti. U Biogradu na moru otvoreno reciklažno dvorište vrijedno više od 5 milijuna kuna. Vrijeme sutra sunčano. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Pratite vijesti dana Adriatic televizije. Nadbiskup Puljić komentirao je za Hrvatski katolički radio izjavu pape Franje koja je odjeknula u javnosti odluku da se Srpska pravoslavna crkva konzultira u slučaju kanonizacije jednog katoličkog blaženika, u ovom slučaju Stepinca, nadbiskup Puljić naziva presedanom. Pismo koje su hrvatski biskupi nedavno napisali srpskom patrijarhu Irineju, hrvatski episkopat istovremeno je poslao i papi Franji, rekao je zadarski nadbiskup Želimir Puljić, predsjednik Hrvatske biskupske konferencije, u osvrtu na komentar pape Franje o Stepinčevoj kanonizaciji. Puljić ističe kako je to zaista presedan, te kako još nije čuo da se neka crkva uplitala u proces kanonizacije i da je papa to uvažavao. Smatra kako to pokazuje dvije stvari. Jedno, da su se ovim presedanom iz Srpske pravoslavne crkve htjeli iskoristiti da blokiraju kanonizaciju, te da to nije samo protiv Stepinca, već i dalje, da je to politika. Puljić naglašava kako je Stepinac kod kongregacije obrađen kao sveti čovjek, te kako je potvrđeno i čudo. Tko će sad govoriti protiv neba, ali uplela se politika samom rečenicom. Nije Stepinac dovoljno činio, mogao je više, a bio je hrabar, činio je na vlastitu štetu i riskirao je svoj život, istaknuo je Puljić. Nadbiskup je komentirao i pismo koje su hrvatski biskupi nedavno poslali patrijarhu Irineju, demantirajući klevete na račun crkve u Hrvata i hrvatskog naroda. Kad se tiče naših odnosa, tu ne treba previše u rukavicama. Nama je stalo do ekumenizma i mi se trudimo s pravoslavcima njegovati dobre odnose, pogotovo s voditeljima pravoslavne crkve u Hrvatskoj i izvan Hrvatske. Ali u tom kontekstu nije nam drago kad se Stepinca stavlja u neko podneblje politike. Stepinac je činio u ono vrijeme što je mogao. Stepinac je bio takav kritičar NDH da možda ni Srbi nisu bili tako kritični prema poglavniku. I Stepinac je patio zbog toga. On je volio državu, on je pozdravio stvaranje Hrvatske države, ali nije podržavao režim, istaknuo je Puljić. Predsjednik HBK smatra da nema ništa spornoga glede traženja istine, jer papa je rekao da mu je stalo do istine. Zajedno sa patrijarhom želi doći do nje. No glede Stepinca i onoga što je kongregacija već učinila i zaključila, nema ničega spornoga što bi dovelo u pitanje njegovu svetost i kanonizaciju. Stepinac je bio vjernik, biskup, kardinal. On je bio službenik katoličke crkve i kao takav je zaslužio najprije naslov blaženika, a sada je u procesu da bude svet. Znam da je ta papina izjava uzbrukala javnost i izazvala naše vjernike, pa bih ja uputio u svoje ime, u ime kolega biskupa, neka vjernici budu strpljivi i mirni, poručio je nadbiskup Puljić. Ravnatelj Zavoda za hitnu medicinu Zadarske županije dr. Predrag Orlović obavijestio javnost kako je u nedjelju u jutarnjim satima napadnut njihov djelatnik. Pokazuju podaci kako su slučajevi napada na liječnike sve češći. U posljednje vrijeme sve smo češće svjedoci napada na medicinske djelatnike. Toga nije pošteđen i Zadar. Posljednji takav događaj odigrao se u nedjelju ispred pekare na stanovima. U nedjelju se dogodio jedan incident gdje je napadnut naš jedan djelatnik, našeg liječnik zavoda. Znači, radilo se jednom najprije verbalnom napadu gdje je napadnut sam vozač tima. Inače, verbalni napad u zadnje vrijeme su sve učestali, no ovo je nešto što se dogodilo praktički iz čista mira. Znači, djelatnici su se zadržali u pekari da uzmu varendu. Napad je krenuo najprije na vozača gdje se liječnik pridružio, odnosno stao u obranu, da bi ga nakon toga ovaj savladao, fizički se obračunao s njim, gdje je liječnik sada bio lakše tjelesno uzete i trenutno se nalazi na bolovanju. Odmah je obavještena zadarska policija, no do dolaska djelatnika MUP-a napadač je napustio mjesto događaja, a policija je napravila zapisnik. Orlović ističe kako je verbalnih napada uvijek bilo, fizičkih pak ne. Kažem, ovih napada u zadnje vrijeme ima sve više, pogotovo verbalnih. Mi na mjesečnoj razini 4 do 5 takva napada bilježimo, no nikad nisu praktički na ovaj način finalizirani da je došlo do fizičkog obračuna. I dok su napadi na liječnike i medicinske sestre sve učestali, čini se kako se oni teško mogu zaštititi. Mislim da smo mi tražili da se nas tretira kao službenu osobu i da se taj napad na taj način je okvalificiran, no to nije prošlo, čini mi se, u Saboru. Tako da ne vidim nekakvog modela na koji bi se način djelatnici, pogotovo hitne službe ili zdravstveni djelatnici, mogli zaštititi ukoliko se ne primjeni ta metoda. Zdravstvo se u medijima često prikazuje u negativnom kontekstu, što rezultira revoltom građana prema djelatnicima. Na ovaj slučaj reagirala je priopćenjem i Hrvatska udruga za medicinsko pravo, u kojem između ostalog navode kako su zgroženi postupcima nadležnih tijela, u ovom slučaju policije, koja je napravila zapisnik o događaju, a počinitelj je pušten bez ikakvih daljnjih sankcija. Traže da sva nadležna tijela zajedničkim radom donesu jasan plan aktivnosti kojima će hitno biti utvrđene mjere za preveniranje i sprječavanje nasilja nad zdravstvenim radnicima,
te da se donese jasna procedura postupanja nadležnih tijela, represivnih i pravosudnih kod ovakvih slučajeva, a sve u cilju da se omogući zaštita zdravstvenom radniku u obavljanju svoje djelatnosti. U Biogradu na moru otvoreno je reciklažno dvorište, prvi objekt ovakvog tipa na području grada Biograda. Projekt je vrijedan nešto više od 5 milijuna kuna, od čega je preko 90% iznosa sufinancirano iz EU i nacionalnih sredstava. U Biogradu na moru otvoreno je reciklažno dvorište. U sklopu projekta pod nazivom Reciklažno dvorište Biograd na moru vrijednog oko 5 milijuna kuna. Preko 90% iznosa sufinancirano je iz EU i nacionalnih sredstava. Prema riječima gradonačelnika Biograda Ivana Kneza, na ovakvo dvorište čekalo bi se još dugo da nije bilo Europske unije. Naime, na projektu se radi već cijelo jedno desetljeće. Građanima grada Biograda će se omogućiti sukladno zakonskim propisima da odlažu taj otpad na predviđeno mjesto. I smatram da je ovo bitno za zaštitu okoliša. U novo otvoreno reciklažno dvorište građani sami donose papir, karton, plastiku, staklo, metalnu ambalažu, krupni otpad te biootpad. Građani mogu svoj otpad odložiti na reciklažno dvorište bez plaćanja naknade i faktički već sa današnjim danom to mogu i učiniti. Sve sami ljudi donose, vidjet ćete van ima sve posude, na svim posudama je oznaka za koju vrstu otpada i to građani mogu odložiti. Ne samo, znači svi građani grada Biograda, bez plaćanja bilo kakve naknade. Većina sredstava namijenjena ovom projektu utrošena je na izgradnju i opremanje reciklažnog dvorišta, a ostatak na edukaciju građana, odnosno najmlađih, kojima reciklažno dvorište ostaje u nasljeđe. Ja vjerujem da u sljedećem razdoblju, kroz nekakvih par godina, da ćemo sigurno doći do ciljeva koji su stavljeni ispred nas. A to je što više otpada odvojiti i na kraju krajeva taj isti otpad koji se odvoji iskoristiti kao nekakvu sirovinu za buduće proizvode. Ciljevi ovog projekta, osim izgradnje reciklažnog dvorišta kao dijela sustava održivog gospodarenja otpadom, su podizanje svijesti o važnosti i načinima održivog gospodarenja otpadom te njihovo informiranje i educiranje. Osmi svibnja obilježava se Svjetski dan Crvenog križa u znak počasti Henryu Dunantu, utemeljitelju Međunarodnog pokreta Crvenog križa i Crvenog polumjeseca, koji je na taj dan rođen. Ujedno danom Crvenog križa počinje i tjedan Crvenog križa koji se obilježava do 15. svibnja. Povodom obilježavanja tih dana, sinoć je u Kulturno-informativnom centru izobom dječjih likovnih i literalnih radova te prezentacijom aktivnosti počelo obilježavanje tjedna Crvenog križa. Danas je dan Crvenog križa, znači 8.5. dan i tjedan do 15.5. i u sklopu toga mi imamo svake godine podređene aktivnosti, tako i danas ovdje. Imamo prezentaciju naših aktivnosti koje provodimo, imamo izložbu likovnih i literalnih radova naših mladih članova, koje ćemo ovdje danas znači, prikazati ono što oni su radili tokom ovaj zadnji mjesec dana. U Gospiću Crveni križ djeluje 137 godina, a njegov glavni zadatak uvijek je čovjek, istaknuo je ravnatelj Gospićkog Crvenog križa Vlado Brkljačić, kojeg posebno veseli činjenica da je u društvo Crvenog križa uključeno sve više mladih. Mi imamo negdje stalno aktivni preko 30, a inače volontera, znači u svim kategorijama, imamo negdje blizu 100 volontera kroz koji prolaze znači i mladi, i podmladak, i stariji. I što se tiče volontera, mislim da imamo odličan odaziv i naročito mlađih, a i svaki dan imamo neke nove članove koji su zainteresirani da se uključe u neke od naših programa, tako da stvarno želim ovaj put pohvaliti naše volontere i sve oni koji se žele uključiti u križ su dobrodošli. Odaziv mladih je jako velik također, jer naravno šire jedne među drugima. Oduševljeni smo sada kako smo prezentirali u školi, kako su djeca već sada vide sebe u nekim od tih aktivnosti. Gospićki Crveni križ od velike važnosti smatra i rad s mladima, pa je tako na natjecanju iz prve pomoći održanom u Korenici odnio drugo mjesto. Kroz taj način grade sebe. Također i puno poznanstava imaju kroz taj naš rad. Puno rade na prijateljstvima, druženjima, upravo humanim vrednotama koje smo napravili u lanac. Djeca su sama napravila svoje nekakve vrline. I mislim da je vrlo bitno sudjelovati na bilo koji način i motivirati ih da se pridruže. U nastavku obilježavanja tjedna Crvenog križa 10. svibnja održat će se mjerenje krvnog tlaka i šećera u krvi. 13. svibnja pokazna vježba članova interventnog tima Služba spašavanja u vodi. 14. svibnja učlanjenje polaznika dječjeg vrtića Pahuljica Gospić i 15. svibnja mjerenje krvnog tlaka i šećera u krvi u Perušiću.
Kantautor Emil Šprljan u gradskoj knjižnici održao je koncert na kojem je izveo pjesme s upravo objavljenog albuma Cvijeće. Na albumu ima 13 pjesama i radi se o kompilaciji nekih već objavljenih ili ranije izvođenih radova i onih koji su u novom nosaču zvuka našli premijeru. Vers l'amour, je suis champion, et la chichban et Napoléon. Nakon albuma Lude krave, koji je objavio prije 18 godina, konačno je svjetlo dana ugledao i drugi album Emila Šprljana, Cvijeće. Na ovom albumu objedinjene su sve pjesme koje su nastajale kroz godine. 13 pjesama ima, s tim da su to dobar dio pjesama su ranije objavljivane, izvodio sam ih u Zadru na festivalima ili nešto raznim prigodama, nešto su već i spotovi napravljeni, tako da pola otprilike materijala od ranije snimljeno, a pola je sad do sada neobjavljenih pjesama, sada na albumu. Eto. Izdavač je Slušaj najglasnije, nezavisna izdavačka kuća, eto oni su prihvatili projekt i to je to. Emil Šprljan potpisao 10 tekstova, a glazbu i aranžmane za sve pjesme. Ostali autori tekstova su Đuro Rojić i Šime Šprljan, koji je na albumu svirao u Daraljke. Na stvaranju albuma sudjelova je 20 ljudi. Inspiracija sve. Uvijek je bilo uzora, međutim tijekom vremena sam ja razvio neki svoj stil i onda sve manje slušam uzore, jer kad god ih slušam onda kažem pa oni me ometaju već. Tako iz početka jesu bili uzori, tako recimo tipa francuska šansona, jer sam oduvijek volio francusku šansonu i studirao sam francuski, pa od naših šansonjera nezaobilazni i nezaboravni najveći Arsen Dedić. Tako da sam njegove pjesme uvijek volio, pa onda Đorđe Balašević, ali ne pišem imitirajući njih, nego nešto što meni dođe, onda stavljam u neki stil koji ja mogu izvesti. Šansone sa modernim aranžmanom, tako bi se mogao sažeti stil ovog umjetnika i kritičara naših vremena. A najbolje je kritizirati ono što najbolje poznajete, u ovom slučaju glazbenu scenu u Hrvatskoj. To je jedno jako kompleksno pitanje, ne bih ja ulazio u duboke analize toga. Publika dobije ono što im se servira. Tako da dobar dio toga je podložno tržišnoj pomami za novcem, tako da se onda lansiraju hitovi koji će što prije napuniti sale, što prije zaraditi što više novaca. Lansiraju se mlade zvijezde koje će se brzo potrošiti i kratko trajati, tako da onda neke trajnije vrijednosti je teško onda tu. Ja se nikad nisam natjecao i utrkivao u tom smislu. Jesam nešto sudjelovao na festivalima, ali već u zrelim godinama, tako da nisam imao ambicija i želje da ću ja sad pobijediti i stati u prvu ligu pjevača, nego ja to radim iz zadovoljstva. Eto, kao što pjesnik piše svoje pjesme, ja tako pišem svoje šansone. Šprljan često u stvaranju svojih djela surađuje s mladim ljudima, jer kako kaže, glazba ljude spaja. Trebalo je 18 godina među dva albuma, a sada je Šprljan podijelio svoje planove za ovo ljeto. Pa bit će nešto, ne znam, nemam nešto fiksno, ima nešto fiksno za sad samo Vodice i Veli Iž, drugo su neke gaže turističkog tipa na jahtama za strance, to je nešto skroz drugačije, to nije autorsko, njima pjevam evergreene, šansone i tako, dalmatinske baladice, originale ne pjevam ove novokomponovane, moram tako reći. I tako to je to. Ali mojih kantautorskih koncerata će biti povremeno. Ne previše, nego povremeno. Eto, tako. Tu je od prije nekog godina moj sin Šime sa mnom. On je iskazao se kao izvrstan udaraljkaš, tako da ne moram puno tražiti okolo instrumentaliste. Šime je uvijek uz mene. Koja je poruka njegovih pjesama? Ukratko, ljubav i nada. Upravo zbog želje da bude bolje, u svojim pjesama progovara satirom. Možda se tako nešto i promijeni. Duhovita, pametna i edukativna predstava Hilajme sinoć je premijerno izvedena pred prepunim gledalištem Hrvatskog narodnog kazališta. Pripremili su je članovi glumačke radionice HNK Zadar. Iako je prvenstveno namijenjena djeci, šalje poruku iz koje i odrasli mogu mnogo naučiti. Hilajme, odnosno Snažime, predstava je nastala kako bi progovorila o krizi moralnih vrijednosti, o ovisnosti o videoigrama, međuvršnjačkom nasilju te pretilosti, a zasniva se na posebice Fortniteu, u kojem djeca pronalaze ispunjenje i validaciju koja im nedostaje u obiteljskom i školskom okruženju. Glavni junaci Luce i Šime Kranović, dva štrebera mala, koji tako u školi trpe međuvršnjačko nasilje, kuće su mama i tata, ne znam, život na vagi, tata je dobio otkaz pa samo se tješi u hrani, mama gleda lovu na tavanu, ne bi li joj kapnula neka lovica koja bi ih spasila i oni su kući nailaze na nerazumijevanje, jedino gdje su vrednovani je taj svijet video igara gdje oni postaju super junaci. I sad kroz školu, kroz sve to skupa naš prikaz toga wireless cijele komunikacije, što nam ona nosi i što ne, oni shvate da je snaga u njima i da u stvari pravi super junak leži u svakome od nas. Samo moramo biti dovoljno hrabri da posegnemo za njim. Žana Bumber glumačku radionicu vodi od prošle godine. Po projektu uzimamo ljude, kad osmislimo što ćemo, kako ćemo i za koju publiku, s kojom temom,
koliko će biti edukativno, a koliko opet nekako zabavno da bude prijemčljiva za širi raspon publike, onda tako i napravimo audiciju i uzmemo djecu, odrasle. Predstava pripremana mjesec dana prvenstveno je namijenjena djeci od 8 do 14 godina, no i odrasli mogu iz nje mnogo naučiti. Iz glumačke radionice poručuju da je ovo predstava koja progovara o našim nesigurnostima, otkrivanju i prihvaćanju sebe. Djeca će na zabavan način otkriti da se u svakom od njih skriva jedan pravi superjunak, a odrasle će potaknuti na razmišljanje koliko je tanka granica između toga da kontroliraju tehnologiju ili da tehnologija kontrolira njih. Odlični rezultati za plivački klub Jadera sa 16. međunarodnog mitinga Grdelin Sveti Duje. Zadarski plivači osvojili su 4 medalje, trofej Grdelin i nagradu za prvo mjesto u kategoriji. Vrhunski nastup ostvario je Maksim Vrkić koji je osvojio 3 zlatne medalje, trofej Grdelin i nagradu za prvo mjesto u kategoriji. Do štafetne bronce doplivala je ženska štafeta, a u svim štafetnim disciplinama plivači Jadere plasirali su se među 5 najboljih ekipa. Proteklog vikenda na 25-metarskom bazenu na Poljudu održan je 16. međunarodni miting Grdelin Sveti Duje. U 2 dijela natjecanja u jakoj konkurenciji od 278 natjecatelja iz 13 hrvatskih klubova te 3 kluba iz Bosne i Hercegovine, plivački klub Jaderu predstavljalo je 10 članova koji su bili pod vodstvom trenera Marijana Čulene. Na ovom međunarodnom mitingu za plivače do 11 godina zadarski članovi ostvarili su odlične rezultate i doplivali do 4 medalje, od čega su 3 individualne zlatne i štafetna bronca. Također u Zadar je stigao trofej Grdelin i nagrada za prvo mjesto u kategoriji. Najbolje rezultate ostvario je Maksim Vrkić koji je doplivao do 3 zlatne medalje, trofeja Grdelin i nagrade za prvo mjesto u kategoriji. Na ovom natjecanju ukupni poredak plivača po kategorijama se određuje najboljim ukupnim zbrojem vremena iz sve 4 discipline: 50 metara leptir, 50 metara leđno, 50 metara prsno i 50 metara slobodno. Do štafetne bronce u disciplini 4 puta 50 metara mješovito doplivala je ženska štafeta u sastavu Dora Babić, Danica Sorić, Mirta Zupčić i Mareta Štrbac. U svim štafetnim disciplinama plivači Jadere plasirali su se među 5 najboljih ekipa. Na natjecanju su nastupili Dora Babić, Lovre Bičić, Ivano Kuman, Mate Molnar, Ema Sipina, Danica Sorić, Mareta Štrbac, Maksim Vrkić, Šimun Zdrilić i Mirta Zupčić. Prekrasne vijesti stižu sa bazena Višnjik iz plivačkog kluba Jadera. 10 novih ribica uspješno je završilo još jedan ciklus obuke neplivača. Program je trajao 15 dana, a onda su djeca demonstrirala naučeno pred svojim roditeljima i instruktorima. Napomenimo kako je još par mjesta ostalo slobodno za sljedeći termin obuke neplivača koji će biti krajem svibnja. Uspješno je završen još jedan ciklus obuke neplivača u ovoj godini. Osnovni cilj obuke je pripremiti dijete za samostalan i siguran boravak u vodi, a u ovom ciklusu obuku je završilo 7 djece u dobi od 4 do 7 godina. Na kraju programa, koji je trajao 15 dana, slijedilo je finalno testiranje gdje su djeca pokazala naučeno pred svojim instruktorima i roditeljima. Nakon toga trener je svojoj djeci dodijelio diplome, klupske majice i prigodne poklone. Ribicama koje zbog bolesti nisu završile obuku, svi su poželjeli što brži oporavak te će biti obaviještene kada se mogu priključiti sljedećoj grupi da nadoknade propušteno. Treneri i uprava plivačkog kluba Jadera čestitali su djeci i njihovim roditeljima na velikom koraku u njihovom životu. Članovi koji su se odlučili za nastavak treninga u školi plivanja imaju popust na članarinu prvog mjeseca treninga. Još je par mjesta ostalo slobodno za sljedeći termin obuke koji će biti krajem svibnja. Djeca koja su uspješno završila program obuke neplivača su Branimir Bačić, Berto Brnić, Juraj Dokoza, Jakov Lulić, Mareta Marušić, Marko Marušić, Niko Olujić, Martina Pavlović, Ivan Števanja i Ivan Bukić. Vjetar, kiša i oblaci obilježili su današnji dan. Hoćemo li tjedan ispratiti sunčanim vremenom i tako ući u vikend? Pogledajte u vremenskoj prognozi koja slijedi.
Danas je prevladavalo oblačno vrijeme s kišom, ponegdje s pljuskovima i grmljavinom. Puhalo je mjestimice jako jugo koje je od sredine dana oslabilo i okrenulo na jugozapadnjak. Jutarnja temperatura zraka od 10 do 12, najviša dnevna od 14 do 16 Celzijevi stupnjeva. Vrijeme sutra sunčano. Ujutro će se ponegdje pojaviti magla. Puhat će umjeren jugoistočni vjetar, a poslije podne će zapuhati zapadnjak i sjeverozapadnjak. Jutarnja temperatura zraka od 10 do 13, najviša dnevna od 14 do 18 Celzijevi stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima dana. Ostanite uz naš program. Ugodan nastavak večeri.